hrvatski raj. Za dom spremni sa nama su Hrvatska stranka prava, podružnica Ljubuški. Hvala. Braćo i prijatelji, govorim na grobu svojega i vašega brata, svojega i vašega suborca i prijatelja, govorim na grobu hrvatskog generala viteza Blaža Kraljevića. Govorim pred ovim šutljivim svjedocima, Klobukom i Gradinom, Beležom i Biokovom, pod hrvatskim nebom, na hrvatskoj hercegovačkoj zemlji, najljepšoj, ali i najtužnijoj na svijetu. Obraćam se svima vama ovdje prisutnima, obraćam se i našem dragom Blažu i svima onima koji nas više čuti ne mogu i koji više nikada neće čuti ni jednu jedinu riječ, jer su svojom glavom i svojim životom zasvjedočili točnost najljepše zakletve na svijetu, da su spremni za dom. Taj je bio i naš brat i suborac, naš general Blaž. Kakva su sokolova krila kojima je doletio iz daleke Australije, iz građanskog mira i spokoja, iz sigurnosti, a samo i jedino zato da se bori za jedino zbog čega vrijedi živjeti, ali zbog čega se može i umrijeti, za svoj dom. Koliko treba hrabrosti i ljubavi da se pođe križnim putem i da se ustraje do posljednje postaje. Sada se zaista može svesti i njegov račun s ljudima, ali sada možemo i moramo reći da svodimo i svoj račun. Strašnom se zakletvom kunem svevišnjim stvoriteljem da ne griješim kad navodim ime njegova ubojice. I kad bi mi svevišnji Bog dao moć da ispalim jedan jedini metak, s njim bih ne griješeći pogodio. Pogodio bih pravog ubojicu, pogodio bih pravi uzrok ovome ubojstvu. Pucao bih u hrvatsku neslogu, u onaj jad i čemer koji progoni nas Hrvate. Pucao bih u naše političko ludilo i slijepilo, u naš građanski kukavičluk. Naš smrtni neprijatelj, naša nesloga, ono što olako zovemo hrvatskim povijesnim usudom, jedino je na čemu naši neprijatelji mogu temeljiti nade u uspjeh. Zato moram reći da više nije od važnosti kako se ovo zbilo, nego zbog čega se je zbilo, odnosno najvažnije da se više ne događa. Jer ako sa ovim ne prekinemo, onda zaista više nema nade u spas. Ili možda netko misli da Hrvatska čut će se koraci naših momaka. Vi svi ovdje znadete kakvi su borci bili oni koji poginuše, a ravni njima smo mi koji ostadosmo. Nema straha za onoga tko je za dom spreman. Ali ima dana kad ne plaču samo ljudi, kad plače gora i more, kad žale nebo i zemlja. No s ovoga mjesta mi moramo otići i otići ćemo čistiji i čvršći, ponosniji i opasniji. A rastat ćemo se složniji, ujedinjujući sva srca koja kucaju za dom. Dok mi živimo, nema mirnog sna, nema mirnog dana i mirne noći za neprijatelja domovine, ma tko bio i ma kako se zvao. Generale Kraljeviću, hrvatski viteže, brate i prijatelju, tvoji crni momci će te oplakati, tvoja te domovina nikada neće zaboraviti. Tvoj cilj će biti ostvaren. Tvoja Herceg Bosna, moja i naša Herceg Bosna, biti će slobodna i nepodijeljena. Jer se ljuti hercegovački kamen ne može dijeliti. Jer se žilava bosanska zemlja ne može dijeliti. Jer se plahovite Herceg bosanske rijeke ne mogu podijeliti. Ne postignemo li to, neka nas stigne najstrašnija kletva. Prate te na posljednji put tvoji borci, svi zbog kojih si živio i koje si volio. Plaču znani i neznani. Kao tvoj zapovjednik reći ću da si svoj rodoljubni i vojnički dug časno izvršio. Počivaj u miru u zemlji za koju si dao svoj život. Blaž Kraljević s nama je. Za dom spremni, general bojniče Blaže Kraljeviću, za dom spremni.
Za dom spremni, za dom.